Thank you, my colleagues, dear friends, especially Mr. Rouček. The countdown to full EU membership of Croatia to full EU membership of Croatia. Poznavanje jednog stranog jezika, kod nas najčešće engleskog ili njemačkog, je postala uobičajena i obavezna rubrika za popuniti pozitivnim odgovorom. Međutim, kakvo je zaista stanje sa poznavanjem stranih jezika u našoj zemlji? A mladi u našoj zemlji nisu toliko loši kada je u pitanju učenje stranih jezika. Međutim, to je uglavnom onaj predmet koji se izučava u školi, ali nisu baš entuzijastični kada je u pitanju učenje još nekog dodatnog stranog jezika. Pa gledajte, najviše se uči engleski jezik, zato što je, hajmo reći, najlakši, a i najtraženiji jezik, dok francuski, njemački su nisu toliko interesantni, hajmo reći, kao što je to engleski jezik. Istina je da naš narod ima sklonosti ka učenju stranih jezika, međutim, jako je važno početi u ranom stadiju, jer svjedoci smo da djeca upijaju kao sunđeri. Mnoga lingvistička istraživanja pokazuju da djeca koja odrastaju bilingualno imaju veće predispozicije da kasnije budu uspješni učenici i studenti. Kao da nepoznavanje maternjeg jezika nije dovoljno, diplomatski vrh Bosne i Hercegovine nije najspretniji ni u poznavanju stranih jezika. Kako naši političari predstavljaju Bosnu i Hercegovinu u svijetu, kada primjera radi samo jedan od tri člana predsjedništva govori strani jezik. Znate šta, ja znam jednog političara u Bosni i Hercegovini koji relativno dobro vlada engleskim jezikom, a ostali političari su nam kao i politička situacija, takav im je jezik. Excuse me. Do you have time for a quick statement? No, da pričate neki strani jezik. Excuse me, do you have time for a quick statement? Excuse me, do you have time for a quick statement? Excuse me, do you have time for a quick statement for our satellite program? No, speak English. Any other language, foreign language? German, Deutsch? Deutsch. Laws of energetic sector and other laws. Naši političari ne samo da ne govore strane jezike, već nemaju kulturu govora i izražavanja ni na našem maternjem jeziku. Takvo njihovo nemušto komuniciranje šteti ugledu naše zemlje, pogotovo na međunarodnim konferencijama i samitima. Zaista je vrijeme da takvi kadrovi napuste ovu scenu i prepuste politiku mladim i obrazovanim ljudima koji će nas na najbolji način predstavljati u zemlji i svijetu. Interes mladih za učenje stranih jezika i samounapređenje potvrđuje da se bliže smjene generacija. Nismo lijeni, samo nedovoljno motivirani, jer znanje u Bosni i Hercegovini odavno ne znači priliku za posao.